Poštovani gledatelji, dobro došli u novo izdanje podcasta Bura. S nama je danas e, politolog, gospodin Dražen Barbarić sa Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Mostaru. Gospodine Barbarić, dobro nam došli. Hvala lijepo na poziv, pozdrav vašim gledateljima. Za gospodina Barbarića, to je za vas, e, mnogi kažu da ste jedan od najboljih politologa u Bosni i Hercegovini. Kako, kako na te komplimente gledati. Odmah ovaj, uzvraćam i odbijam takvu vrstu tereta na vlastitim plećima. Z zapravo to, kad vas neko na taj način hvali ili, ili vam želi napakostit ili zapravo nema duboki uvid ono zapravo čim se bavite. Tako su moji prijatelji meni često znali reći da sam prvo pero HNG-a. Tako bi me naj, najbolje znali. Razljutiti. Pa eto, onda, onda najbolje znate iz prve ruke radili o pakosti ili nepoznavanju stvarne materije. Ne znam. E, vi ste politolog. E, danas politologa, kafanskih politologa ima jednako kao i kafanskih nogometnih trenera. Svak se bavi politikom. Mi ne kažemo da ne treba, naravno da treba. Ali evo idemo malo o, za početak objasniti što je to točno politologija i zašto je to važna znanost. Pa prije svega jedna stvar kad kažete politolog imate negativan prizvuk u društvu meni se čini da je zapravo to breme ili na nekakvih prijašnjih vremena gdje su škole političkih znanosti ili politološki fakulteti zapravo Vršili izobrazbu partijskih kadrova, dakle, gdje je vršena svojevrsna indoktrinacija tih službenih i kadrova i elite i mladih ljudi i slično. Gdje ste imali jedan jedini pristup u uopće proučavanju politike, naravno marksizam, gdje, gdje danas mi na uvodnim ovaj satima uvoda u političku znanost otvorimo jednu čitavu novu plejadu gdje se studenti zapavo, zapravo zgroze na neki način doživa na početni šok kad vide kako je zapravo kompleksan sam pristup proučavanju istih procesa dakle od strogo uh, biheveralistički pozitivistički gdje, me, gdje mjerite ponašanje ljudi u političkom procesu bilo elite bilo subjekata bilo birača institucionalnih pristupa gdje, gdje mjerite efikasnost demokratičnost i slično institucija iz primjerice nekakvih malo modernijih ili suvremenijih pristupa gdje mjerite odnosno na neki način interpretirate politički diskurs kako zapravo u mediji ima određene procese, elemente ili subjekte, označavate kako ih predstavljate, kakve to reperkusije ima o stvarno u stvarnom životu i slično. I zapravo taj novi pristup, odnosno, pardon, novi, to su stari pristupi, ali su ušli relativno kasno na ove, na ove prostore, su i najoperativniji. Oni, recimo, u našoj konkretnoj situaciji i kako su plodni, mogu poslužiti u analizi svakojakih procesa koje mi svakodnevno proživljavamo. Naši politički akteri, političari često se smatraju kao vrhunskim politolozima što naravno u većini slučajeva nije tako mnoge znanosti doživljavaju devalvaciju u današnjem modernom društvu gdje je tu mjesto politologije kao znanosti i politologa. Da, ja, ja sam tu za čisto tržišni pristup. Dakle, onoliko koliko ta struka izbori sebi i vidljivost i prostora i stručnosti na kraju krajeva u konkretnom radu, toliko je treba i valorizira. Dakle, ne treba društvo bjanko potvrđivati nikakvu struku da se razumijemo. Dakle, s moje, s moje strane, ja nemam tu nekakvu divinizaciju vlastite struke ili, ili polo, politologa kao takvi. Problem kod nas je u medijskoj medijskoj sceni, ta svojevrsna prostituizacija gdje se svako sintagmom političkog analitičara zapravo može deklarirati ili označiti kao stručnjak za političko. I u smislu procesa, subjekata, je To jednostavno nije istina. Dakle, netko može biti dobar poznavatelj medicine, Neko može biti dobar poznavatelj, ne znam, primjerice ptica ili nogometa, što ste rekli, to toga ne, ne, automatski njegov, njegova sklonost, afinitet ili nekakav hobiga, ovaj, ne usmjerava, niti mu daje pravo da se naziva stručnjakom za takve stvari. U politologiji to jednostavno tako ne funkcionira. Nikom neće pas napame da sebe proglasi doktorom. Doktorom medicine, ako izuzetno poznaje, ne znam, fiziološke procese u vlasti i tom tijelu. Ili primjećuje kod svoje, kod svoje okoline. S te strane, politologija nije dovoljno afirmirana. Ona se još nije dobrim dijelom ni riješila ovog tereta bivšeg sustava. Došla je do prostituizacije u smislu potpune navale raznoraznih vrsta političkih, političkih analitičara i ovo stvarno što je struka, ono što je obrazovana da primjećuje na ipak nekakav disciplinarno znanstveni pristup političke procese ostaje u nekakvom zapečku ili se ljudi ne žele javno eksponirati jer vi ipak morate prilagoditi tu razinu disciplinarne analize, stručne analize takvoj vrsti, kako bih rekao, medijske prijemčivosti. Što ova poplava kvazi političkih analitičara jednostavno vrlo jednostavno isporučuje medijskim, medijskim subjektima tako da u tom pogledu prostora za politologe u ovom, u ovom trenutku ima baš zato što ga u ovom trenutku nema a stvar je zapravo na nama da se izborimo za tu nekakvu stručnu evaluaciju političkih procesa i prepoznatljivost naše struke pa mislim to između ostalog i radimo a i naši studenti se u ovom smislu dok su u procesu studiranja bore jednostavno za tu vidljivost ovo što ste kazali vezano za političke analitičare, recimo ja kad dajem izjave za TV kuće, uglavnom redovito pišu ispod dolje politički analitičari. Bez da pitaju. Ja, ja se ne mogu protiv toga izboriti jer ja nisam politički analitičar, ja sam novinar. E sad, da mi se ne bi napisalo Jurica Gudelj, glavni urednik portala Dnevnik.ba, jer smatraju da radi reklamu projektu Dnevnika Ba, onda, onda, onda je jednostavnije ovako, a i nekako izgleda to malo nekako neku težinu, ali to su sve, po mom mišljenju, gluposti. Novinari naravno najviše komentiraju političke procese zato što, što je normalno. Da, ili, to je, oni su naravno. tu odmah uz političari i prate to uh, i, iz prvog lica. Uh, da kad smo ovaj uvod sada uh, napravili, idemo mi na, prijeći na, na ono zbog čega uopće ovdje i sjedimo, a idemo pokušati analizirati uh, političku situaciju u Bosni i Hercegovini. Vrlo kompleksan zadatak, čak i za one koji su jako dobro upućeni. E, jeste li kad pokušavali objasniti političku situaciju u Bosni i Hercegovini ljudima izvana, dakle strancima, čak i onima koji ne dolaze sa našeg govornog područja? Kako je to izgledalo? To je izuzetno težak i u nekim situacijama vrlo frustrirajući zadatak. Imate, naravno, objasniti kompleksno situacije koju mi poznajemo, koju, koju, vi kao novinari poznajete, jako teško ju je sistematizirati, sažeti i uvjerljivo predočiti nekom koji je potpuno neupućen. S tim da naravno stranci, ovo što ste rekli, stranci, različiti tipovi i, i struke naravno, svatko iz vlastitog to googla, da se ne zavaravamo, stranci uvijek imaju određenu vrstu predrasude prema ovom prostoru, općenito prema Bosni i Hercegovini da ne govorim, ako uopće znaju što je Bosna i Hercegovina. E sad, kad pokušate približiti svu kompleksnost i, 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 društvene situacije i ekonomske, a da ne govorim političke situacije, jednostavno možete automatski doći do ovog zazora, odnosno odbijanja, gdje jednostavno zašto bi neko ulagao svoje, svoje vrijeme, svoje razumijevanje, svoj intelekt da interpretira situaciju koja apsolutno nema nikakve koristi niti mu u životu i šta znači čak i diplomatima koji su tu u bosni i hercegovini njima je to prolazni mandat njima je to svojevrsna stanica u karijeri tako naravno i poprilično dobar izvor prihoda s obzirom da se radi o vrlo kompleksnoj zemlji sa, sa zaoštrenom političkom situacijom imate ono što mene posebno tišti u smislu institucionalnog objašnjavanja upućenim ljudima može se Dakle, pa makar se i ne slagali s vama, makar situaciju vidjeli na drugi način. Međutim, kada počnete objašnjavati identitetsku kompleksnost, tu zapravo najveći izvor frustracija, bar iz mog osobnog iskustva. Nekom objasni da zapravo se ovdje radi o tri nacije koje su se davno već formatirale, gdje, gdje mi zapravo već polovicom 20. stoljeća imamo tri završena nacionalno-integracijska procesa. Da je nacionalni identitet najvažniji izvor privrženosti ovih ljudi, Dakle, od, od 1910. sabora u, u tadašnjoj austrougarskoj do svakog popisa stanovništva pa do recentnih izbora, ta vrsta privrženosti je potpuno eksplicitna, bar kako je ja vidi. Sad kad nekom pokušavate objasniti da se ne radi o etničkim zajednicama, koje se jednostavno nekakvim mehanizmima asimilacije, ono što amerikanci nazivaju state buildinga, Pokušava istopiti u nekakvu patriotsku masu državljana koji će biti privrženi istim institucijama, bez ove kompleksnosti kantonizacije, federalizacije i sl. Tu jednostavno dolazite do zida, do potpunog nerazumije, čak i kod dobronamjernog slušatelja. Dođete do određene vrste zida gdje jednostavno svaka mogućnost daljne instrukcije ili daljnih uputa u tu našu kompleksnu identitetsku različitost jednostavno prestaje. Ili dođe do vašeg zamora materijala kad shvatite da se ovo ipak ne isplati ili do njihovog potpunog odbijanja bilo kakve vrste vaše argumentacije. I Tako, da, pardon, da, je, da je vrlo frustrirajuće zapravo objašnjavati u pojednostavljenim terminima strancima koji uvijek imaju određenu vrstu i stereotipa i unaprijed ugrađenih predrasuda prema nam. Ono što sam ja primijetio kroz svoje razgovore sa, sa ljudima izvan BiH, ali velikim dijelom naših sugrađana je da je uh, pojedinačne događaje može se objasniti i mogu se shvatiti. Međutim, sveukupan kontekst, sveukupnost kompleksnosti naše situacije skoro pa nemoguće ili bi trebalo cijeli jedan semestar potrošiti da se to uradi. nije im za zamjerte. Evo, ako se da, mogu ovo... Da, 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 apsolutno nije za zamjer. ja kao novinar danas nisam siguran uopće mogu li nabrojiti polovinu federalnih zastupnika a kamo li da idemo na kantone. No dobro, uh, idemo idemo malo se osvrnuti na neke recentne događaje koji su važni za razumijevanje situacije u Bosni i Hercegovini. Imali smo izbore, godinu dana je trebalo da se formira državna vlast, napokon je formirana nakon velike peripetije oko ANP-a. Je li usvojen, nije li usvojen ANP? Zašto je uopće postojala ta rasprava? Što je ANP i zašto je ta rasprava važna? Zašto je bila važna rasprava oko ANP-a? Pa ona je zapravo koliko ja mogu. Dakle, to je samo moja osobna interpretacija, ona je bila čisto kupovanje vremena. On, mislim, AMP kao akcijski nacionalni plan je zapravo svojevrsna, određena vrsta tehničkog dokumenta koju vi kao držav, potencijalna država članica šaljete u stožer na to vam oni daju povratnu reakciju gdje ste zapravo na tom nekakvom putu približavanja eventualno punopravnog članstva. Ako se sjetite, primjerice tadašnja ministrica obrane je pokušala ovom vrstom diskursa razbiti, odnosno ubacit kao klin između dvije rovovski ukopane pozicije, s jedne strane SNSD-a, a s druge strane SDA i njihovih ovih satelita političkih. Dakle, ali naravno nije uspjevalo. Iako je suštinski bila u pravu, mislim, da se ne, ne zavarao. To je određena vrsta tehničkog dokumenta koja je jednostavno natopljena u tom trenutku političkim sadržajem. Ona je postala svojevrsno iako naravno, ako se sjetite opet, vrsta diskursa koja je postojala kod SDA i, njezini, i njezinih priljepaka je zapravo bila kao da je to državotvorna stvar, da je jednostavno poštivanje unaprijed dogovorenih stvari i zakona dakle uspostave. odnosno izvršavanja zakonske obveze akcijsko-nacionalnog plana, eventualno do članstva u NATO savezu, a s druge strane gdje ste imali poziciju SNSD-a koji je automatski odbijao svaku mogućnost slanja i tehničkog dokumenta koji bi imao mogućnost preju, prejudiciranja da je to put u članstvo. Sad potpuno dva nesumjerljiva politička stava ili diskursa koji su se međusobno isključivali. Čitava priča ako se sjetite oko AMP-a nije bila što je sadržaj AMP-a nego tko je zapravo postavio uvjet. Dakle šta je starije Kokoš, Kokoš ili ja. Dakle, dovedeni smo u svojevrsnu sumanutu političku poziciju gdje smo imali mjesecima trvenja, rasprave oko toga ko je prvi postavio uvjet i tko će u određenom trenutku trenutku popustiti. Što se tiče AMP-a, on je zapravo na, u ovom slučaju najvažniji i u ovom naravno trenutku najeksplicitniji pokazatelj kako u Bosni i Hercegovini se sve živo može politizirati i na najvišoj državnoj razini. Gdje ste nikad jednostavniju mogućnost sastavljanja vlade, odnosno vlasti na državnoj razini ovaj put imali. Dakle, karte su podijeljene od strane birača potpuno jednostavno. Gdje ste imali čak i potpisane, ako se sjetimo, triju lidera, sporazum, raspodjelu ministarstava. Ali kad ubacite ovakvu vrstu uvjetovanja, onda odbacujete da kažete to nije uopće uvjetovanje, to je poštivanje zakona. A gdje druga strana automatski isključuje vaš stav, imate blokadu sustava. Dakle, potpuno nepotrebno, potpuno neuvjerljivu sa strane zainteresirano promatrača ali koja bi postigla izgleda svoje efekte nakon što smo poslali kao država i to proces slanja je opet bio potpuno sumanut gdje je tim odnosno kabinet jednog člana predsjedništva požurio da čim prije dostavi dokumentaciju u Brisel gdje se raspravljalo koja vrsta sadržaja ako se radi o tehničkom sadržaju pa postoji li tamo odrednica da se ne prejudicira članstvo pa zapravo je li na razini naziva tog dokumenta je li se suštinski šta mijenja u odnosu na milijardu stvari. Dakle, naš je medijski prostor i politička sfera jednostavno zagušena ovim trivijalnostima. To su sve nepotrebne stvari. Mi ćemo možda poslati još 15, 10, nemam pojma koliko ANP je ovo, Dok NATO savez kaže, ok, sad ste spremni. Mi čak u ovom trenutku, da je Milorad Odik potpisao i rekao, može, mi u ovom trenutku nismo spremni na NATO članstvo. Mi ne vodimo računa zapravo kolika su izdvajanja. U nas uvijek ide kao onom, onom najgorom logikom, nama je NATO strogo potreba da se ne ponavljaju događa iz 90-ih. Majko, milo, šta to kakva, kakva, je to argumentacija. A ekonomska računica, koja je opet naravno potpuno banaliziranje, da ćemo mi profitirati ulaskom u NATO, jer će Bosna i Hercegovina u tom trenutku postati privlačna investitorima. To je argument mačku orebu. Dakle, kogo se iz ozbiljne, naravno, ili ekonomske ili kakve god struke, na taj argument ovaj, oslanja njega jednostavno treba eliminirati iz javnog prostora jer obmanjuje građane Bosne i Mi nemamo dovoljno budžetskih kapaciteta da budemo punopravna članica NATO saveza. Tako da ova vrsta prolongacije čitave situacije zapravo paradoksalno koristi Bosni i Hercegovini kao državi. Ono što je zanimljivo je, evo sada imamo usvojeno, formirano vijeće ministara, kakav, takav, vijest, nije AMP, taj neki dokument je poslani i međutim to i dalje nije završilo priču. Sada kad je sve to urađeno tako kako je urađeno, imamo vlast u RS-u, dakle SNSD i bošnjačku oporbu koja tvrdi da nije ANP poslan i imamo bošnjačku vlast okupljenu oko SDA i srpsku oporbu koja, koja, tvrdi da jest. To je jedan ovako prilično zanimljiv koloplet. O, što nam to govori? Što možemo istoga, istog takvog postavke stvari odnosa prema o, tom ANP-u? Što nam to govori o, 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 o zapravo o srpsko-bošnjačkim odnosima u Bosni i Hercegovini? Ovako, to prije svega govori da je to znači dobar dokument čim obje strane koje su zapravo ključni subjekti u tim peripetijama tvrde ili da su oni prevarili onu stranu ili da su na neki način izvukli benefite kroz taj dokument, znači da je dobar. Znači da niko nikog zapravo nije uspio prevariti. Izgleda da nije. Mislim, izgled, izgleda da nije. I čim su opozicije, naravno, točno ovako kako ste postavili, zapravo sa suprostavljenih strana napale ta isti dokument, izgleda da je dobar. I nekada. U tom smislu. A sad š, što govori? Govori da se da se u Bosni i Hercegovini ne odvija suštinska politika, sadržajna, u smislu nekakvih institucionalnih upliva ili u smislu stvaranja javnih politika, pa recimo i u sigurnosti u obrani koji će producirati nekakvu ili suvremeniju državu ili nekakve konkretnije ili bolje uvjete pojedinih dijelova te države i sustava ili benefita građanima. Dakle, u smislu nekakvih javnih politika institucionalne efikasnosti, apsolutno ništa se ne, ne događa. Politika se u ovom trenutku vodi na ovoj semantičkoj, jezičnoj razini. Pa je važno tko je, tko je, kom je tu zapravo na neki način ova, iza leđa progurao. Je to ono što mi kolokvijalno nazivamo politikanstvom? Otprilike prili, je tako. To, to znači da... E, kad se potpiše sporazum, svaka strana automatizmom ide njegovom semantičkom jezičnom interpretacijom što on zapravo znači. Druga strana naravno ide vlastitom interpretacijom. Dokument kao sadržaj politike je odaslan, on je u Briselu. Ali dvije razine, odnosno dvije vrste političkih interpretacija se sad izdižu iznad tog sadržaja i opet se međusobno hrane. One se isključuju ponovno. Dakle, doće Željko Komšić, hrvatski član predsjedništva i u čašijskoj maniri odmahivati rukom i reći, ma da, to je suštinski AMP. Doće Milorad Dodik u Narodnu skupštinu Republike Srpske i reći da nema govora o tome. I pogledajte, pročitajte, piše li gdje je ovaj dokument prejudicira. U tom smislu, jedan i drugi su zapravo vjerojatno u pravu, a naravno iz vlastitih interpretacija. Sadržajno, niti jedan, niti drugi nisu u pravu. Tako se vodi i danas politika u Bosni i Hercegovini. Jedan još bolji primjer, pa ću se vratiti na srpsko-bošnjačke odnose, je interpretacija samog Dejtonskog sporazuma, odnosno baš po po principu ovoga, ovog semantičkog inter, učitavanja, da se ne radi o hrvatskom, srpskom i bošnjačkom članu, nego iz reda toga i toga. Što to suštinski mijenja? Ako vam je baš drago, to je nekakvoj kvazi građanskoj opciji ili, ili što već, da bude iz reda hrvatskog, pa nek bude. A što to sadržajno mijenja? Jel to sadržajno mijenja da je potpuno izigrana volja jednog manjinskog naroda, konstitutivnog u bosni I u novije vrijeme, naravno, sam pojam konstitutivnosti ide sa svih ovih kvazi građanskih ili kriptonacionalističkih ovaj, pozicija, napada se kao nekakav atavizam bolševizma i sl. Dakle, čitava politika se danas vodi na jezičnoj bazi. Tko će interpretacijom izdominirati u javnosti? A suštinski to nije politika. E sad, što se tiče odnosa Bošnjaka i Srba na ovoj državnoj razini, oni izgleda nisu dobri. Imamo sad opet povlačenja e, procesa imenovanja direktora Sipe, pa smo imali one peripetije sa imenovanjem jednog ministra iz, iz ove kvote. Srpske. Točno. Dakle, odnosi nisu izglađeni, bez obzira na odaslan dokument, oni će funkcionirati po onom starom principu kako se u nas to kaže, pa, ili spretno ili nespretno matematičkih koalicija. E sad, koliko će zapravo na državnoj razini e, efikasnost djelovanja omogućiti relaksaciju odnosa, nisam siguran. Svaki put kada dođe Srebrenica, odnosno datum obilježavanja, dođe do sijanja. Imamo, ja, imamo jedan zapravo periodično o, izazivanje kriza na srpsko-bošnjačko raznevo. Sad smo imali 9. januar bilo je oko toga i sada čekamo sljedeći datum. vjerojatno u trećem mjesecu ćemo imati nešto. Tako je. I mislim, ovo, ovo što ste spomenuli za, za obilježavanje dana Republike Srpske, to je zapravo dokaz ovog što sam govorio da se politika vodi na semantičkoj razini. Dok Bakir Zbegović i dok ta čitava političko-medijska scena nije potegla pitanje ustavnosti, obilježavanja toga dana i slično, to je bio potpuno jedan nevažan dan. Da, i nije se raskošno proslavljao ko što je to evo sada bilo. Ovaj Naravno, godine. danas imate mimo hode, danas kompletna Banja Luka postaje paralizirani, ljudi izlaze. Jednostavno stvorio je se tak takva vrsta nekakvog osjećaja kod ljudi, ako nam brane postaće nam važan, jer do sad pa baš nas briga. Mislim, mirno smo radili, nešto se tamo obilježavalo. Što kaže Dragan Čavić, i bošnjački su nekad predstavnici dolazili na obilježavanje kad sam ja bio pred. Znači nije bilo nešto specijalno važno. A danas je trn u oku. Danas je on fokusiran kao genocidni dan, kao dan oko kojeg je zapravo suku svega onog što se 90. događa. On je umjetno izazvana kriza. I naravno da će sad srpska elita, i nitko neće odustati. I u trenutku kad ne bude Milorada Dodika, u trenutku kad se pojavi Stani Vuković i slični akter SDS vrati na vlast, bez obzira koji je rasle situacije, 9. siječnja ili 9. januara nikad se više neće dirati. Para, paradoks, što su ga bošnjaci zakovali, doslovno su ga zakovali u kolektivno pamćenje srpskog naroda. I to im je, mislim, to ide na njihov obraz. <clears throat> promatrajući ove događaje, vratimo se još samo časak ANP-u, promatrajući te događaje, odnosno izjave, jer nije bilo puno događaja, uglavnom izjave su to bile na tu temu, mogao je se stvoriti neki dojam da su otprilike Amerikanci za ANP, Rusi protiv. I nešto slično smo možda mogli vidjeti iz, iz izjava tih veleposlanstava, odnosno zapadnih veleposlanstava s jedne strane i, i e, ruskog veleposlanstva s druge. E, što vi mislite, što su interesi spomenutih zemalja ovdje, odnosno jesu li oni u istinu sponzori ovih politika spomenutih na terenu? Oni sigurno doprinose... Dakle, u smislu da vam netko čuva leđa ili da, da, vam barem, da vas potapša po ramenu i kaže ok, sad možete držati ovu poziciju, imate našu punu podršku do duše skrivenu. Ako bude potrebno, ona može u određenim trenucima biti neskrivena. Nema sumnje dakle, da je Amerikancima izuzetno stalo da Bosna i Hercegovina, da ne ostane slijepo od srijevo, da ne ostane geopolitička crna rupa, nego da se i nju integrira u NATO savez pa mislim sve krize unutar Bosne i Hercegovine, čak i potencijalne sigurnosne probleme, je lakše kontrolirati kad imate taj teritorij unutar Saveza, dakle unutar strukture. A s druge strane, Rusima svakako nije interes da Bosna i Hercegovina postane punopravna članica NATO Saveza. Vidjeli smo u Crnoj gori, dakle, zapravo kako se djeluje u trenutku kad stvari dođu do kraja. I u ovom trenutku mi nismo ni blizu tog kraja, zapravo pravi interes ovih velikih sila, uključujući Tursku, koja ne zaboravimo druga sila NATO Saveza sa snažnim ova, i političkim i kulturološkim i djelomično ekonomskim interesima i uplivima u Bosni i Hercegovini, tek tada će njihove ove skrivene u određenim trenucima interesi i koncepcije kako oni vide Bosnu i tada isplivati i postati nešto radikalniji, ne radikalniji u smislu konkretnih političkih poteza, državnih udara ili slično, nego u smislu i njihovih nastupa i aktera koji će oni u našoj političkoj sferi isturi da se bore za njihove da se bore za njihove interese. U ovom trenutku status quo ili ova pat pozicija čini mi se da najviše odgovara Rusima, ali ni Amerikanci nisu nešto pretjerano zainteresirani da je lome da lome preko koljena, bar kako ja vidim situaciju. Kako mislite da će se dalje razvijati srpsko-bošnjački odnosi u Bosni i Hercegovini tijekom ove godine, nećemo ići dalje, ostajemo na ovoj godini, pošto je ovo izborna godina, imat ćemo lokalne izbore na jesen, vjerojatno će opet doći do zaoštravanja. Međutim, evo, što vi mislite, što nas očekuje? Vezano za odnose na političkoj naravno mm -hmm. razine, govori o odnosima Srba i Bošnjaka kao narod, iako su to naravno spojene posude. Nisam sigurno da će doći do nekakvog labavljenja, napetosti, do nekakvih posebno prevladavanja nekakvih barijera koje u ovom trenutku postoje. Mislim da je SNSD odigrao izuzetno dobar potez kandidiranjem Tegeltije koja nekakvu vrstu ne politički toliko isturenog kandidata koji, koji na neki način ima taj epitet tehnokratskog političara dakle operativca tako da on u tom, u tom smislu vijeće ministara i on kao šef vijeća ministara neće biti u fokusu ovih kritika, pogotovo nacionalnih sa strane Bošnjaka. Milora Dodik će zapravo tu uvijek ostati magnet i, i, na njega će fokus reflektora i svih ovih nacionalističkih ispoljavanja će uvijek biti na njemu. A on će, koliko smo vidjeli, ova, jer su neki, ako se sjetite, naglašavali da Dodik u kampanji neće biti Dodik nakon što sjedne ured, zapravo on je potpuno identičan i ne libi se to otvoreno izreći. Dakle u tom smislu nisam siguran imat ćemo nefunkcionalno predsjedništvo u kojem ćemo, ukoliko se nastavi preglasavanje kroz ova jedno i po bošnjačkog člana predsjedništva, imati nekakvu vrstu marginalizacije tog tijela odnosno te institucije gdje, gdje dodig zapravo će sve manje participirati u suštinskom djelovanju te institucije vijeće ministara će se eventualno svesti na nekakvu tehnokratsku ispostavu dogovorenih politika a zapravo čini mi se da će se pa čak i u odnosima srba i bošnjaka stvar ipak prelamati na nekim drugim razinama, uključujući federaciju, uključujući i nekakva kulturološka pamćenja, uključujući potencijalne najave OHR-a, donošenja zakona, zabrani genoci. Dakle, ništa suštinski političko neće određivati njihove međusobne odnose. Oni će oni su zacementirani dok god postoji Republika Srpska u ovom, ovom obujmu i ja ne vidim tu mogućnost bilo kakve promjene. Prema moje mišljenju ono što se previđa u Sarajevu to je dok god je ovakvo stanje zamrznutog konflikta, Točno. to sve ide na ruku RS-u kao, kao entitetu koji teži postati država. Dakle, što je manje institucija Bosne i Hercegovine, to je više institucija RS-a. Mislite li da to Sarajevo prepoznaje? apsolutno ne prepoznaje. Pogledajte, okay. opet na semantičkoj jezičnoj razini. Znači, glavni upliv Denisa Zvizića kao predsjedavajućeg parlamentarne skupštine je da obori tezu da postoji nešto što, što u Republici Srpskoj nazivaju zajedničke institucije. Zar je to uopće važno? Hoćemo mi vijeće ministara, bilo koju agenciju, nazvati zajedničkom institucijom ili njenim punim imenom. Da ne postoji ustav i slične stvari. Dakle, u ovom trenutku postoji potpuno suglasje u Republici Srpskoj vezano za NATO savez, izuzetno niska potpora građana. Milorad Dodik je tu dobrim dijelom na neki način i vezao manje opozicijske stranke za sebe. Prava opozicija u smislu pdp i SDS-a je imala svoj mandat. Dakle, i u ovom smislu bošnjačka politička elita, ono što je tražila i u ovom mandatu, imalo mandatu prije. Imali su i Mladena Ivanića kao člana predsjedništva imali su PDP i SDS, njihove ministre, pa nisu tada progurali ANP, gdje je ministar tadašnji Šarović, ne znam, desetak puta povlačio točku ANP-a. Tada im nije bio problem. Dakle, to govori o ovoj izmišljenoj ili izmaštanoj krizi. Pa na kraju krajeva nije postao u trenucima krize vezano za ANP niti jedan jedini ozbiljan relevantan politički akter u Republici Srpskoj koji bi bio spreman ući u vlast i podržati ANP. To dovoljno govori o ovom što ste rekli. Dakle, Republika Srpska je po tim nekakvim skoro državnim interesima. Dakle, kvazi državnima. Ono što bi bilo entitetski u ovom ustavnom smislu, srpski entitetski, zapravo potpuno monolitna. I tu nema govora. Svaka vrsta odstupanja Milorada Dodika od tih interesa će biti dočekana na nožu Republici Srpskoj. A ne blagonaklona. Dakle, ne postoji nešto što bi bila a, Opozicija koja bi bila bliska kvazi građanskim ili bošnjačkim nacionalnim strankam da bi mogli na neki način zaobilaziti ili stvarati nekakvo povjerenje, a zaobilazeći SNSD. Ja, ja tu situaciju, tu mogućnost kopče uopće ne vidim. Da, političke stranke koje dolaze iz Republike Srpske, one u prvom redu sve zastupaju interese Republike Srpske. Absolutno. Oni se ne slažu samo o načinu kako te interese zastupati, a međutim suštinske stvari oni su tu full složni. Nema nitko da iskače, niti jedna. I, čak i ovi što su što je pokušao raditi SDP, što je pokušao praviti organizaciju u Luci, to je se isto raspalo na upravo na ovim pitanjima jer su kolege iz SDP-a poput Denisa Bečirovića, uh, ružno govorili o Republici Srpskoj, ovima to nije dobro sjelo i jednostavno raskopali su taj gradski odbor Banja Lučke. Sa, samo jedan moment, jer mi se čini izuzetno važan. Uh, Sarajevski mediji, pa i politička garnitura je u onom trenutku, ako se sjetite prosvjeda zbog ubojstva Davida Dragičevića uh -huh. i ovog pokreta pravda za Davida, jednostavno ostala razoružana. U trenutku kad je otac ubijenog Davida govori o državi, o državnim institucijama, o strukturama. Dakle, on je shvatio zapravo da se radi o propustu struktura, eventualno određeno vrsti zavjera i slično, da ne ulazimo u taj dio. Ali o državi je govorio, nije mislio na Bosnu i Hercegovinu, nego je mislio na Republiku Srpsku. Ta internalizirani osjećaj, pa čak i ovih potpuno, kako bih rekao, subverzivnih dijelova toga društva, ljudi koji nisu ugrađeni u sustav, ljudi koji su čak protivnici tog sustava, ta isti sustav percipiraju kao vlastitu državu. E to Sarajevo nikako ne može, ne može. Svati, zato uvijek dolazi do odbijanja bilo kakve vrste kritiziranja ili eventualno pozivanja na nekakvu vrstu teritorijalne rekompozicije. To ne dolazi u obzir za Srbe u Republici Srpskoj. Kakva je pozicija hrvatskog političkog faktora na državnoj razini? E, onaj jedan preovladavajući osjećaj, odnosno mišljenje e, hrvatske javnosti je da na razini vijeća ministara stvari uopće nisu loše. Što vi mislite? Prilično komotno, iako se i tu pokušavalo kroz medije uvlačiti čitavu tu političku garnituru Hrvata u ovaj rovovski obračun oko AMP-a. Mislim da je tu situacija čista, da zapravo postoji, iz, mislim, naj, najviši daleko, vjerljivo, postotak hrvatskog pučanstva, odnosno javnog mjenja koji podržava članstvo u NATO savezu. Dakle, o tom nema uopće spora. Ja ne vidim niti jednog iole relevantnog aktera koji bi bio protiv i, i AMP-a i svih drugih. Dakle, Hrvati bi najradije da sutra uđemo u NATO-Savez, tako da pokušavanje uvlačenja u ovu igru nije uspjelo. I sad Hrvati, vijeću ministara, imaju poprilično komotnu situaciju, a vidjet ćemo koliko će uspjeh kapitalizirati. E, toliko o državnoj razini, na kraju emisije sve se nekako trebalo složiti, idemo lagano e, prema federaciji, odnosno prema hrvatsko-bošnjačkim odnosima. Dakle, pred nama je jedan ključni problem koji, će, koji zahtijeva svoje rješenje, Uh, uvjetovan je uspostavom vlade i federacije, a to je naravno izmjena izbornog zakona. Uh, što mislite, hoćemo li uspjeti formirati u ovoj godini vladu federacije i promijeniti izborni zakon? Hoće li se jedno bez drugoga moći uraditi ili će oba dvoje? Što mislite? Nisam siguran. Evo, iskreno ne znam, ne znam što bi vam rekao. Da su povezane stvari, barem kako su i hrvatski politički akteri pokušali vezati za zadrugu kao u smislu uvjetovanja ili, ili kako već na to se ide, sad hoće li to držati vodu, hoće li se moć do kraja čitava priča iznijeti nisam siguran. Dakle, može se dogoditi situacija koja će bošnjačke političke stranke i ove kvazi građanske stranke toliko biti tvrdoglave. A bile su tvrdoglave ako se sjećate onih predizbornih pregovora u veleposlanstvima Njemačke posredstvom mm -hmm. Europske unije, Vigemarka i sl. Dakle, bile su tvrdoglave. Hrvatska strana tu ima ne, nezavidnu poziciju, dakle, da se mora izboriti za nešto što, što pripadnici Hrvatskog naroda u Hercegovini smatraju svojim egzistencijalnim nacionalnim interesom. Dakle, to nekakvo pošteno predstavljanje. I nemogućnost da vam drugi narod nametne, pa čak i građani, ako želite, nametnu političke predstavnike, što u predsjedništvu, što u Domu, domu naroda. E sad ponavljam, ako ove, ako ove stranke budu toliko otvrdoglave, da se proces toliko odulji, može doći do strašnog pritiska, ne samo javnosti, nego i međunarodnih faktora na političke aktere Hrvata, odnosno predstavnike Hrvata, da će oni jednostavno morati biti na neki način primorani da ne ispanu pod krivci za potpunu paralizu čitave situacije, jer se to recimo pokušava na primjeru grada Mostara svakodnevno gotovo imputirati. I doći u situaciju jednostavno gdje će jednostavno morat popustiti, barem kako ja to vidim. Ako proces tog inzistiranja postane preduga tvrdoglavost s većinske strane... A šta imaju popustiti? E, dakle, i minimalistički i maksimalistički zahtjev Hrvata, je, odnosno hrvatske politike, je izmjena izbornog zakona na način da jedan narod drugom ne nameće predstavnike. To je načelo. Da. da. I šta se ima tu popustiti? U, u načelu ništa. Dakle, od načela se neće odstupiti, ali modusi izvođenja konkretni, operacionalizacija tog načela u konkretnim ovaj, izbornim pravilima, e tu nisam siguran. Dakle, ne postoji niti jedan, bar ga ja ne znam, Mirnodopski pregovarački proces koji je urodio potpunim zadovoljenjem maksimalističkih strana, odnosno mak, maksimalističkih stavova određene strane. Negdje će se morat popustiti u nečem. Sad zavisi kako su, kako je, zapravo, kako su maksimalistički stavovi posloženi i postavljeni s obje strane. Ili sa tri strane, ako uzmemo ju u nekakvu građansku opciju. Ja, ja smatram u tom smislu da se od načela neće odstupati, jer ne može se odstupiti. Dakle, to bi bila neoprostiva stvar od strane Hrvata, hrvatskog biračkog tijela, vlastitoj političkoj eliti. To bi bilo porazno i za HDZ i za stranke HNS-a koje su okupljene oko njega. Ali s druge strane, operacionalizacija u konkretnim, ne znam, elementima kako doći do toga, to će biti stvar pregovora. I, i bojim se da ne dođemo zbog protoka vremena imamo tehničku vladu koja obavlja ona je hladni pogon stvar funkcioniraju kako funkcioniraju funkcioniraju u mostaru evo koliko desetljeće već nemamo izbore strah me da se čitav gnjev medija međunarodne zajednice ne sruči na hrvate kroz njihove naravno političke predstavnike da evo opet blokiraju uspostavu vlasti na federaciji, onda će naravno tu ići, ne idu investicije, ne povlače se, sve će se imputirati, jednostavno imate krivca. Dakle, još ćete više prouzročiti i nekakvu vrstu a, odbojnosti prema sebi kao političkom akteru, a nisam siguran da će to relaksirati odnose između Bošnjaka i Hrvata kao konstitutivnih. Da, ono što ne. Dakle, nezgodna je situacija. Ono što je važno u, u, u cijeloj priči je da mm, skoro sigurno će na jesen biti održani izbori u mostaru e, prema svim nekim kuloarskim pričama prema neformalnim razgovorima sa tim stranim akterima oni su svi uvjereni da će u mostaru se održati izbori što znači da će morati doći na ovaj ili na onaj način na do promjena izbornog zakona jer za mostar treba promijeniti izborni zakon Tako, e, jednom kad se parlament državni sastane da mijenja izborni zakon, pa makar samo i zbog Mostara, tad se cijela priča otvara. Tad, taj dan bi trebalo biti moguće puno toga uraditi. Mislite li da ta činjenica da se očekuju izbori u Mostaru da bi mogla utjecati na to da se i neke druge stvari riješe? Da, koliko meni poznato, hrvatski politički predstavnici insistiraju na paketu, dakle, da se pitanja izbornog zakonodavstva rješavaju tako da ih se sve riješi. Koliko god je tu moguće. Što možda i nije loša opcija, ali koliko vidim da nema sluha s druge strane. Gdje bi trebalo odblokirati jedan po jedan proces, a prilično im se žuri po pitanju formiranja federalne vlasti. I tu je problem. Dakle, tu vidim naj, najveći problem. S Mostarom nije problem. Ako smo mogli jedno desetljeće, pa moć, moći ćemo još jedno. Ali pitanje funkcioniranja vlasti na federaciji, gdje je ipak proračun. Gdje se ipak neke stvari, neke, neke javna sredstva disperziraju e tu ja vidim tu ja vidim problem i potencijalan pritisak na hrvate ono što je zapravo meni se čini važno kod izbornog zakona da je on sukus kompletnog sukobljavanja da tako kažem ne, ne polemike nego nekakve vrste transformacije onog što smo nekad imali kroz sukob triju ratnih zajednica ili dviju ako uzmemo federaciju znači hrvate i bošnjake da je taj sukob jednostavno Dejtonskim mirovnim sporazumom institucionaliziran, pasiviziran, na neki način dobio je institucionalnu dimenziju i on se dan danas provodi kroz, kroz različite vrste sukobljavanja. Zato je pitanje izbornog zakona zapravo pitanje temelja državnosti na, na neki način. Jer imate dvije potpuno različite koncepcije državnosti uopće, dakle i samog, samog poimanja suverenosti, poimanja što bi to bila Bosna i Hercegovina, da ne govorim o teritorijalnoj rekompoziciji. Sve, sve se na neki način ubacilo u pitanje izbornog zakona, gdje imate dvije reducirane dimenzije. S jedne strane potpuno građanske koncepcije države, gdje uopće ne treba govoriti o konstitutivnosti, gdje jednostavno većina odlučuje, bez obzira što ta većina može biti dominantno većinskog konstitutivnog naroda, u ovom slučaju Bošnjaka. Manjina se može preglasati, manjina građana, bez obzira što ta manjina može biti dominantno konstitutivno hrvatski narod. Dakle, u tim kategorijama se govori. Zato će pitanje izbornog zakona dugoročno odrediti tendencije bosansko-hercegovačke državnosti uopće, a ne samo formiranje vlade, ona je prolazna, ona je mandat od četiri godine, pregrmit ćemo i da se ne formira, da izgura ovaj mandat, koliko god je ružno, koliko god smo zapravo na neki način cirkusanti u očima i Evropske unije i ozbiljnih, ozbiljnih zem, zemalja, neke stvari jednostavno treba riješiti. Jer a, a, ako nemamo, meni to, ja zapravo nisam vidio u trenutku predizborne kampanje, gdje nismo imali mehanizme popunjavanja doma naroda. Jednostavno, Ustavni sud ih je izbrisao, akteri se nisu dogodili, dogovorili oko novi. Nisam vidio mogućnost kako uopće formirati drugi dio zakonodavne vlasti jer nema pravila ne možete igrati utakmicu ako niste dogovorili pravila ali i to smo izbjegli na kraju se nekako popuni pa e, evo tako da u tom smislu mi smo majstori improvizacije ali dugoročne stvari u izbornom zakonu se ne smije improvizirati e, šta je problem sa izbornim zakonom dakle imamo čitav jedan niz sudskih presuda koje opterećuju taj zakon imamo presude Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, to su uh, presuda Ljubić i presuda za Mostar. Uh, presuda Ljubić tiče se legitimnog predstavljanja, gdje je Ustavni sud jasno rekao uh, dom naroda je u istinu dom konstitutivnih naroda, a ne teritorija, odnosno kantona. kantona slična stvar za mostar, za mostar, vrijednost glasa ovisno mm -hmm. od toga gdje tko stanuje. I imamo ove presude Međunarodnog Europskog suda za ljudska prava koja se tiču recimo Sedić Finci, ona nam govori da nije bitno koje je nacionalnosti kandidat. Samo to, ništa preko toga, da to treba riješiti, dakle da bilo tko može izabrati bilo koga, odnosno Hrvati kao narod da mogu izabrati bilo koga ne moraju birati Hrvatoč, nego mogu staviti bilo koga. To slično je i sa Zornić pilard. Dakle je li moguće pomiriti sve te presude s obzirom na to da Sarajevo bošnjačka politička elita tvrdi da nije. Međutim hrvatska strana govori da jest sve to moguće. Što, što, je vaše mišljenje? Naravno da je, pa mislim, naš sustav ovakav kakav je formiran, kakav je zamišljen i u vošintonskim sporazumu i kasnije modificiran u Daytonskom sporazumu je zapravo kombinacija. Mi kao građani, mi kao građani u biramo više mandatnim izbornim jedinicama političke presta, ne kao Hrvati, Bošnjaci, nego kao građani. Iz tih se ova, izbornih jedinica konstituira dakle, građanskim modelom se konstituira parlamentarna skupština, dakle prvi dom, a dom, zastupnički pardon, zastupnički, tako je, dom. zastupnički dom pa i parlamentarna skupština na državnoj razini. Dakle, imamo građanski model u ovom jednom dijelu i paralelni krak političkog sustava je, su domovi naroda koji prate jedan drugi, koji se opet neposredno biraju od ljudi koje smo birali u županijske odnosno kantonalne skupštine, opet kao građani ne kao srbi bošnjaci hrvati romi ili, ili židovi dakle nema tu uopće problematike u, u povezivanju ili spajanju postoji čitav zapadni svijet koji poznaje ovakve modele međusobnog preplitanja dvaju načela koja se onda institucionalno na različite načine povezuju ja vidim opet problem na nekakvoj vrsti medijske manipulacije vi imate neću reći da je instruirano, neću reći da je, kako bi rekao, koordinirano, ali, ali, dobiva takve obrise gdje se u medijskom prostoru uvijek na prvo mjesto stavljaju presude Europskog suda za ljudska prava. U smislu da su one ultimativne da se promijeni politi, izborni, izborno zakonodavstvo i politički sustav koji će biti pravedniji. Gdje se ovlaš spomene ove presude Ustavnog suda, pobog Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, jedinog aktera koji ima, jednog jedinog aktera, subjekta institucije, koji ima pravo tumačiti Ustav, interpretirati Ustav, pa i modificirat one zakone koji nisu u skladu s njim. Jedan jedini. To nije ni OHR. Ni OHR to pravo nema. I u medijskoj sferi vi takvu vrstu aktera jednostavno izbacujete, marginalizujete što dosta govori o, o odnosu prema ins samim institucijama države Bosne i Hercegovine naravno to, to je sad pitanje, pitanje za sebe. Mislim da su tu sva tri naroda, pa i građani potpuno licim je. Evo, iskren, iskren tu moram. Mi zapravo nitko od konstitutivnih naroda ne vjeruje u institucije, osim ako se nalaze na teritoriju koju mi smatramo vlastiti. To vam je sad ova presuda u Čapljini za kršenje izbornog procesa u Stolcu. Mm -hmm. Gdje akter kaže to nije sud Bosne i Hercega, to je sud Herceg-Bosne. E, to je to sukus su čitave stvari. Ali problem u ovoj jezi, jezičnom nadmetanju i fokusiranje na presude Europskog suda je da se potpunosti na neki način zanemaruje ono što jedan manjinski do duše narod smatra da je izvor najveće frustracije i nepravde u ovom društvu i u ovoj državi. Dakle, kao da ne postoji. Tako je da se individualne frustracije, nezadovoljstva koja se pred Europskim sudom dobivaju određene pravorijeke, dižu na pjedestal. Dakle, treba sad promijeniti izborni zakon tako da se židovi, romi, naravno i svi ostali, mogu bez obzira o kome se radi kandidirati na postati potencijalan član predsjedništva Bosne i Hercegovine. Hoće li to promijeniti status Roma, primjerice, u, u Bosni i Hercegovini? Dakle, suštinski što će to donijeti, nikog ne briga. Ali se ta presuda, naravno, zloupotrebljava na način da se ovaj drugi krak ustavnog zakonodavstva, odnosno brisanja dijelova izbornog zakona potpunosti zanemari. Imate izjavu uh, člana DF-a iz Mostara, koji je zastupnik, sad sam zaboravio to, Ahmed Džubur ili kako već, koji kaže zapravo da presude Europskog, odnosno da presuda Ustavnog suda nije u skladu sa presudom Europskog suda za ljudska prava. To samo na, naravno politički pravno nepismena osoba može, može naravno izjaviti, ali koja je vrlo, vrlo precizna. On detektira savršeno da bar možemo izbrisati ustavnu presudu. Jer Bakir Izetbegović na preskonferenciji kaže Hrvati su nas, napravi su, napravili su nam problem sa ove dvije, dvije apelacije. To je sad otvoreno, eksplicitno, pa čak iskreno, kako i treba biti nacionalna pozicija. Napravili ste nam probleme sa ovim dvijema apelacijama, odnosno sa zahtjevima da kroz ustavno zakonodavstvo moramo mijenjati izborni zakon. E, kako će se stvar odvit, mogu li se pomiriti sve ove presude, mogu, naravno. Pa mislim, tome na kraju krajeva služi i politička znanost, da se iskustva, komparativna institucionalna iskustva iz također multinacionalnih zemalja primijene na najbolji mogući način, da ta dva, odnosno dva načela koja će se međusobno izvest, ne služe kao isključivanje jedan drugog, nego nekakva međusobno komplementarna komplementarna dimenzija koja će stvoriti pošteniji izborni i na kraju krava politički sustav. Imam za vas dva politološka termina koja bih htio da ukratko uistinu ukratko nam probate rastumačiti jer puno o njima slušamo. Dakle jesu li legitimno predstavljanje legitimno političko predstavljanje i građanska država ne spojivi. Nisu. Pa ba, ba, baš baš samo nam i objasnite što je jedan što je drugi onako baš ukratko. Zapravo, ovaj koncept legitimnog predstavljanja, on je moguć samo na dvijema institucijama. Dakle, za izbor člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, gdje mi zapravo biramo kao pripadnici konstitutivnog naroda. U trenutku, ako 130 tisuća manjinskog konstitutivnog naroda da povjerenje svoj glas jednom kandidatu, to je, to je skoro plebiscitarna odluka legitimno predstavljene, znači da on legitimno izabran od takve vrste konstitutivnog naroda, odnosno to te nacije. Ukoliko postoji mogućnost da se skupi neka veća masa glasova iz različitih dijelova drugih konstitutivnih naroda, ljudi koji se smatraju građanima, ostalima ili kako već, i zanemare tu plebiscitarnu odluku, e, to je kršenje legitimnosti predstavljanja. Gdje ste vi zapravo, potpunosti zanemarili, ignorirali, čak se izrugali volji, općoj, gotovo općoj volji jednog naroda i nametnuli im političkog predstavnika koji usput rečeno i nema baš neke sklonosti prema tom istom narodu gdje njega samo etničko porijeklo kvalificira da bude tu gdje je i gdje njegova stranka parazitira na njegovoj ovoj instrumentalnoj funkciji od strane većinskog konstitutivnog naroda i druga mogućnost su domovi naroda dakle gdje se iz kantonalnih županijskih skupština biraju ljudi po nacionalnoj osnovi, ili kako se kaže u Sarajevu po etničkoj osnovi, koji formiraju klubove zastupnika po toj istoj osnovi i na neki način uh, nadgledaju proces u parlamentarnoj skupštini zastupničkom domu da se eventualno ne prekrši vitalni nacionalni interes jednog od tri konstitutivna naroda. Dakle, oni tome služe. I legitimno predstavljanje bi značilo da ne može pobogu čovjek koji se zove Edin Fejzić pokupovat izbore, odnosno pokupovat glasove od Bošnjaka, od Bošnjaka, što je od Bošnjaka jer Hrvata nema i da će tim plaćenim glasovima ući u dom naroda na federalnoj razini kao Hrvat. To je samo za gledatelje koji ne znaju, Edin Fejzić je zastupnik iz Goražda, Bosansko... Podrinskog kantona koji Točno. je snimljen kako kupuje glasove i dosta je zanimljivo da ta afera uopće nije kao da se, se nije dogodila. kako gledate na tvrdnje gospodina Bajkra Izetbegovića da u Bosni i Hercegovini postoji takozvani četvrti stup pored tri konstitutivna naroda iako su nam iako nam je popis stanovništva kazao da je onih koji nisu pripadnici konstitutivnih naroda svega nekoliko postotaka ovako dakle to je vrlo, vrlo nezgodna kategorija naš ustav je zapravo vrlo nedorečen po tom pitanju on, on definira kao nositelje suvereniteta tri konstitutivna naroda dakle hrvate bošnjake srbe i plus ostale što bi podrazumijevalo da se pod ostalima podrazumijeva one ljude koji se ne prepoznaju u ovoj identitetskoj matrici triju konstitutivnih naroda. Ali nadovezuje se dalje, da se potpuno zakomplicira situacija i sve građane Bosne i Hercegovine. E sad, da ne znam kakav ste pravni, ustavno pravni stručnjak, ovu vrstu enigmatike je jako teško odgonetati. Jesu li građani Bosne i Hercegovine ukupna suma ovih triju konstitutivnih naroda i ostalih? Čemu mislim najviše eksplicitno teži zavnobih u to nekakvoj formulaciji. Ili su građani ostatak ostataka. Dakle, oni građani koji se ne prepoznaju kao Hrvati, Bošnjaci, Srbi, a ni ostali. Evo, sad ja nisam siguran. Međutim, ovo što se kod nas provlači kao građanska ovca, imali ste prije deset, ne, 7-8 godina veliku kampanju prije popisa stanovništva gdje su zapravo smatrali da će toliko masom izjašnjavanja kao građana Bosne i Hercegovine za dobit svoj vrstan stup konstitutivnosti. Al pari ovim trima. Međutim, to nije naravno. nije naravno. Jer smo imali i snažne kontrakampanje. Važno je biti Bošnjak, moj jezik. Bosnjak, točno, i tako da. jer bi se potencijalna većinska pozicija nacionalnog korpusa Bošnjaka... Dobrim dijelom tu smanjila. Ne bi veliki dio Srba i Hrvata ušao Hrvata, u, tu, u tu priču, što je potpuno jasno. Međutim, postoji nekakva dimenzija, mislim ja znam, vi sigur, sigurno znate, ljudi koji se jednostavno iskreno i pronalaze u tom nekakvom građanskom konceptu gdje ne smatraju sebe ni Hrvatima, ni Bošnjacima, ni Srbima, ali ni manjinama ovo što bi ostali zapravo na neki način apsorbirali, koji iskreno vjeruju u tu nekakvu građansku opciju Bosne i Hercegovine jednakosti svih izmaštanih nekakvih državljanskih patriotizama uvažavanja interkulturalizma i čega sve ne, dakle postoji i ta dimenzija e, ona je ostatak ostataka kako je ja vidim, to su ostaci ostataka. ovo što Bakir izetbegović govori je apsor na neki način apsorbiranje, prikupljanje i apsorbiranje značajnog dijela bošnjačkog političkog korpusa, koji nije u suštini, je toliko komotan da zbog svoje demografske većine ima na neki način luksuz tog građanskog nastupanja i izjašnjavanja. Jer je dominantan princip bošnjačke političke politike ugrađen u institucije što se ne može reći za hrvatski korpus, za srpski može jer imaju Republiku Srpsku, za bošnjački također može jer kontroliraju dobar dio federacije, značajan dio vlastitih kantona i dobar dio državnih institucija. Pa imate komotnu situaciju da kažete ok, možda ja sam Bošnjak u nekakvom etničkom smislu, možda imam nekakvo porijeklo, ali me ono strogo ne veže da budem politički bošnjak nego želim nastupac s nekakve liberalne socijaldemokratske kakve god pozicije ja mislim da postoje takvi ljudi postoje takvi akteri koji iskreno vjeruju ova druga skupina dobrim dijelom instrumentalizirana zbog jedne činjenice s njom ću završiti svaki put ja ne vjerujem u građansku opciju jer je licemjerna jako je licemjerna svaki put građanska opcija bi u bosni i hercegovini trebala iskrena, bi trebala podjednako mrzit, ne mrzit, to je preteška pre riječ, ali podjednako bi joj trebala smetat sva tri nacionalizma. I srpski, i hrvatski, i bošnjački. Moje pitanje, zašto u svakoj situaciji, kako su nas narodski, kaže kad je stani pani, zašto se ta vrsta kvazi građanske opcije prikloni većinskom nacionalizmu? Zar po habitusu su socijaldemokrata i liberala ne bi trebali na neki način ipak više imati senzibiliteta prema manjinskoj poziciji? u ovim nekakvim političkim kalkulacijama. Ne, pogledajte. Izborni zakon, problematiku izbornog zakonodavstva probali su riješiti kroz parlament federacije predlogom o novim izbornim jedinicama. Znači, većinska nacionalna stranka većinskog bošnjačkog naroda i mali sateliti, odnosno strančice. I ne tako mali, recimo, SDP Naravno. je isto bio za Naravno. koji je tada bio puno snažniji nego je danas. Meni je prilično tu, na određeni način, tužno da ta građanska opcija se na kraju dana, evo na posljedku, u, ako kažemo da su počeli s tim procesom 2006. i prvi put izborom komšća do danas, da, da je zapravo postala u mnogim stvarima ekstremnija u prvom redu prema Hrvatima, manje prema Srbima, ali prema Hrvatima ekstremnija nego narodnjačke, bošnjačke stranke, evo recimo SDA. Slažim. Pa čak u tu zamku počesto je upadao i sam SDP, koji je dugo vremena nekako trudio se biti ipak nešto zajedničko, međutim, na kraju dana to je se sve srušilo. Sada imamo i tu jednu situaciju da, evo, Komšić, njegov DF, pa da ne govorimo GS, Građanska savez i te manje stranke, znači oni su puno, puno, puno nemjerljivo ekstremniji od SDA. Točno, slažem se. Zato što je SDA ima komotnu većinsku nacionalnu poziciju koju treba braniti, može braniti institucionalno ove stranke uglavnom nastupaju iz nekakvih partikularnih pozicija gdje su u vlasti negdje na općinskim ili kantonalnim razinama ili su ovako uglave preko sda ove kvote u smislu DFA. One, one zapravo da egzistiraju u nekakvom normalnom zapadno demokratskom otvorenijem društvu one bi bile radikalni agresivni populisti ili potpuno rigidne nacionalističke stranke vi sve izboje mržnje ali doslovno mržnje prema hrvatima niste imali iz sda odnosno vrlo rijetko vrlo vrlo rijetko možda nekad je jest bilo ali vrlo vrlo rijetko za razliku od ovih jer se o tome vodi računa kod ovih manjih strančica uglavnom dolazi do, do neviđenih nebuloza od, od pozivanja na povratak u šumu kao 45. od figurativnog okretanja Mitraljeza, pobogu člana predsjedništva, od transparenata koji svi znamo na što su pozivali, od lidera spomenutog Gesa koji kaže da je da se radi o novoj teritorijalizaciji i čak je u, u smislu srpsko-hrvatskih odnosa Republike Srbije, Republike Hrvatske, govorio da potencijalno na dijelu novi sporazum Cvetković i Maček i slične nebuloze. Dakle, imate građansku opciju koja susret Aleksandra Vučića i Dragana Čovića u Mostaru na sajmu okarakterizirala kao nastavak politike 90 Gdje jedan to se građanski... samo čovjek može smijati ono... Ali to, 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 Ali to su je... ozbiljne stvari istovremeno, jer postoji tržište za takve priče i takve ideje. Točno. I sad, kad čovjek se upita kakva je to vrsta građanske opcije, ja se slažem, SDP je možda do sastavljanja platformaške vlasti imao tu klicu. SDP nikad nije forsirao nekakvu građansku opciju asimilacionizma, nego multikulturalizma. Dakle, imamo mi naše Hrvate, Bošnjake, sve uvažavamo, važno je da disperziramo svoje ogranke na razini cijele Bosne i Hercegovine i slično i kroz platformašku vlasu su potplatformu da. dakle napravili platformu sa većinskom bošnjačkom strankom i minornim hrvatskim strankama koje po svim parametrima socijaldemokracije vas tjeraju na povraćanje dakle da ih potpuno gurate od sebe a ne da ih pri, priključite sebi kao nekakve priljepke Jedin, ako se to ljudi zaboravljaju jedina stranka koja je eksplicitno dakle na naslovnici jedne dnevne tiskovine iscrtala treći entitet hrvatski entitet je ušla u koalicijsku vlast sa SDP-om. Dakle, tada to nije smetalo. A u prethodnoj predizbornoj kampanji se stalno spominjao treći entitet. Niti jedan, odnosno hrvatski, niti jedan od hrvatskih dužnosnika ga se ne usudi spomenuti. Kakva je vrsta paranoje stvorena. Sve ove stvari su došle iz uvjetno rečeno građanskog milija. Dakle, u ovom trenutku ja ne vidim nekakvu klicu jer građanska politička opcija, ako je moguća, mora se stvoriti transgresijom, dakle polaganim rastom i širenjem da ljudi i u grudama i u doboju i u bijeljini i u trebinju i u poslušu kažu pa dobro ovo ima smisla. A ne na način tako da, ka, da, da se kaže oni su potpuno zatucani, opijeni na neki način svojim nacionalizmom i ne mogu izići iz tih čahura. A mi ćemo i paternalistički, dakle, iz te nadmene moralne pozicije, mi ćemo im ostvariti građansku državu. Dakle, mi ćemo ih nabiti. Kao da, što je komunistička kao... elita vodila Jugoslaviju u bolju budućnost. Uh, idemo nakratko uh, pokušati uh, vidjeti događaje u regiji koji utječu na Bosnu i Hercegovinu. Odnosno, hoće li utjecati na Bosnu i Hercegovinu. Imamo novog predsjednika Republike Hrvatske, imamo o, izbore u Republici Hrvatskoj koji dolaze, o, imamo o, prilično nestabilnu situaciju u ovome trenutku u Crnoj Gori i isto tako imamo o, pokušaj organiziranja izbora u Srbiji. O, dakle, taj regionalni kontekst može li, hoće li i koliko utjecati na Bosnu i Hercegovinu? On uvijek utječe, dakle, u nesređeni odnosi u regiji, pogotovo između ove dvije, dvije ključne karike koje su na, na kraju krajeva ugrađene, dejtonski sporazum vlastitim potpisima Republika Srbija, Republika Hrvatska, narušavanje odnosa među njima uvijek trese, da tako kažem, i političko tlo u Bosni i Hercegovini. Ja u ovom trenutku, kako ja vidim situaciju, postoji jedna snažna, gotovo ovaj, monolitna, jednoglasna potpora režimu u Republici Srpskoj i službenog Beograda. Dakle, o tome nema smisla. To su izuzetno dobri prijateljski odnose koji izgleda potpuno žuljaju i u određenim slučajevima izbacuju iz takta a, bošnjačku političku elitu iz medije. Tu se vidi određena vrsta zavjereništva do, koju naravno i Milorad Dodik podgrijava svojim izjavama, koketiranjem sa referendumom, nekakvim budućim projekcijama neovisnosti, konfederalizma i sl. Dakle, mogu shvatiti zašto ih toliko toliko nervira jer udara, pa makar i na ovoj razini folklora i diskursa udara na same temelje državnosti Bosne i Hercegovine. Ali da će se odustati od nekakve potpore zaista ne. Usput rečeno o AMP-u lomiće se koplja u Bosni i Hercegovini. Međutim, o pravom pristupu odnosno konačnom ulasku u nato savez neće se nažalost odlučivati u bosni nego u srbiji nego u beogradu točno to to, je svima... I ta, to, to su srpski politički predstavnici jasno rekli oni nikad to nisu krili što, što je najgore u ovom trenutku srbija ima puno kompleksniju mrežu odnosa razvijeniju s nato savezom nego bosna i hercegovina ali, ali o tom potom dakle što se tiče srbije tu je situacija poprilično jasna. U Republici Hrvatskoj imamo zanimljivu stvar gdje zapravo u ovom slučaju vlade desnog centra i predsjednika koji je i ljeva opcija ljevog centra, opet ćemo imati nekakvu, barem kako ja predviđam s obzirom na prethodni mandat Zorana Milanovića i na utabani put koji je HDZ i njegova vlada prema Bosni i Hercegovini sad stvorila. Dakle, čini mi se da ćemo tu opet imati neku vrstu suglasja prema bosni i hercegovini koja će iz perspektive sarajeva pogotovo ovih građanskih opcija bit teško probavljiva a u određenim trenucima pokazivat će pravo lice tih aktera što je meni izuzetno drago dakle svi su naravno pozdravili vrlo rado izbor zorana milanovića za predsjednika republike hrvatske istrčavali su se najrazličitijim vrstama potpuno ne, nebuloznih ova, izjava u smislu da je nekad griješio, da ćemo pokušati da ne griješi, da su e, promatrači sdp omogućili da pobjedi u Bosni i Hercegovini, tako što su spriječili izbornu krađu od strane HDZ-a, dakle od Damira Nikšića izjava. Imali smo naravno medijske aktere koji su na najrazličitije vrste pokušavali obezvrijeđivati ili glasove Hrvata u Bosni i Hercegovini ili uopće izborni proces. Hrvatskoj. Tako što su govorili da je potpuno besmisleno da Hrvati glasaju. Pozivali su se. Pazite, to je jedan zanimljiv detalj. Imali ste na jednoj regionalnoj televiziji u nju straci. Uh, ovako otprilike parafraziram, bilo sročeno. Hrvati u Sarajevu i dvije točke. Dakle, kao Hrvati u Sarajevu. Pitaju se ima li uopće smisla i zašto mi glasavamo na izborima u Republici Hrvatske. Što je potpuno zlonamirno. Mislim, vi to znate, tako se ne radi u novinarstvu. Što to znači da svi Hrvati Sarajeva, skupili su ih sve na jedno mjesto i pitaju. I takva vrsta generaliza. Pa na kraju krajeva ako, ima, ako imaju pravo, ako, im, ako ne izla... pa ne moraju koristiti svoje biračko pravo. Na kraju krajeva pa izuzetno mali postotak Hrvata u je uopće iskoristio svoje biračko pravo gdje novinarka kad te iste televizije poentira da su zapravo autobusima koji su do, dolazili masovnim odazivom na izbore, Hrvati u BiH na neki način animirali birače SDP u Hrvatskoj i tako indirektno presudili. Dakle, kad ne odlučujemo, indirektno Opet, odlučujemo tako što iziritiramo hrvatske birače Ljevice ili centra pa da daju glas Oranu Milanoviću. Dakle, potpuno nebulozno. Spiker, odnosno reporter te televizije, javljaju se po podnevnim satima iz, iz Mostara, Govor, vrlo profesionalno govori o odazivu sličnim stvarima i spominje organizirani dolazak autobusima, dakle kao da je se dogodilo uz konstataciju da on niti jedan autobus nije vidio. Dakle, o takvoj vrsti diskursa govorimo gdje, gdje se na nož dočekuje participacija Hrvata na tim procesima izbornom procesu u Hrvatskoj a sa oduševljenjem se dočekuje Zoran Milanović kao kao novi predsjednik iako je to čovjek koji u onom neformalnom razgovoru ovu državu nazvao big shitom na kraju krajeva i rekao najbolji. da nikad neće Hrvate isporučiti Bošnjacima. Jedan od najvažnijih političkih govora je bio upravo, upravo taj koji govorite zapravo tajno, tajno sniman. Ali se to potpuno zanemari. Čovjeka se, čovjeka se ova, već sad diže na nekakav pijedestal zbog jedne jedine rečenice u sučeljavanju, tako što je rekao da će razgovarati sa svima. I to je, to je zapravo to. Isto ga se izlači čitava sad konstrukcija. Ali, mislim, to su eksplicitno određeni bošnjački političari pa i građanske provinijencije tipa Komšića govorili da je u ona vremena bilo potpuno lakše, jer smo imali Račana koji je bio nezainteresirana i Stjepana Mesića koji je bio na našoj strani, da je se moglo iskomponirati ovo što je do urađeno. Grdno će se prevariti vezano za Zorana Milanovića po tom pitanju. E, imamo neka četiri glavna strana aktera koji imaju interes neki u Bosni i Hercegovini, manji ili veći. Europska unija, Amerika, Rusija, Turska. Um, tko je od njih glavni, tko je s kim protiv koga i zašto <laughs> <laughs> to, je, to je pitanje za, za 3 milijuna dolara i za Nobelovu nagradu za mir ovako uh, različiti interesi u različitom trenutku, Evo budite pametni pa recite s kim je sad Turska u, u, u savezništvu, mislim imali smo obaranje ruskog uh, ruskog lovca pa smo imali ubojstvo ruskog veleposlanika pa, pa smo imali doslovno da je erdogan otišao se praktički metaforički pokloniti putinu i uspostavi neki novi savez kupovanje vojne opreme a s druge strane su jedna zapravo druga najveća vojna sila nato saveza teško je reći tu je po mom dubokom uvjerenju ne, ne radi se o nekakvoj strategiji ili dugoročnom angažmanu tih velikih sila nego improvizaciji u ovom trenutku najvažniji akter je definitivno Sjedinje američke države. Europska unija se tu na neki način koprca sama nije sigurna što bi. Što bi sama sa sobom, a te kako vezivati Bosnu i Hercegovinu. Mi nismo Gibraltar, mi nismo Škotska, mi nismo Bjelorusija, mi smo doslovno na Pragu. Ako ne u samom, pa skoro u nekakvom koridoru prema strateškoj jezgri, teritorijalnoj Europe. S nama se ne može tek tako igrati, a mora se obračunati sa svim problemima koje imamo. Od nestabilnosti o, političkog sustava, pa bogme i ne baš bajne socioekonomske situacije i brojnih sigurnosnih problema koje imamo. Mislim, mi imamo procese povratni, o, pro, sudske procese povratnika sa sirijskog bojišta. Dakle, pandanu najvećeg zla koji kad postojalo to je kada, kao da imate procese SS-ovcima, a pravite se, mislim, kao da su ljudi prodavali krumpire na, na tržnici, borili se za uvođenje demokracije. Dakle, sve te stvari će kako determinirati odnos Europske unije. Ona ne može, kako bih rekao, ona ne može se povući, bez obzira na vlastita nekakva a, previranja i restrukturiranja koja će se dogoditi. Ona kad tad mora preuzeti žezlo. Ona kad tad mora preuzeti primat. Amerikancima je, Mene je to uvijek bila simptomatična priča i uvijek je prepričan. Jedan profesor iz Sjedinjenih američkih država koji je otvoreno rekao u jednom neformalnom ra razgovoru, sad sam indiskretan čovjek, je rekao pa ne zanima nas Balkan toliko, kao Amerikanca. Kaže, pa vi sada organizirate konferenciju o Bosni i Hercegovini Balkanu, u Balkanu, u sad, došlo bi vam dvoje ljudi, 90 i bila bi dvorana puna, znači niste bitni. A druga stvar, mi u ovom trenutku želimo da se ne puca da vi ne izvozite nesigurnost pa da moramo ulagati svoje resurse i politički intervenirati u ovaj prostor a druga stvar je da malo provociramo ruse S druge strane slična je situacija dakle rusima isto odgovara ta je da malo provociramo amerikance i da imamo svoje stabilne igrače na ovom prostoru Ubac, I to je to. Ubacili se tu nekakav ekonomski, to sve minorne, minorne stvari, da se ne zavarava. Mi nemamo nekakva ogromna, velika ulaganja, ogroman upli ili turskog, ili ruskog, ili američkog kapitala. Nismo mi zanimljivi toliko. Zapravo, status quo odgovara jednima i drugima. Ljudi često zaboravljaju, ali Daytonski mirovni sporazum je preklapajući konsenzus Rusa i Amerikanaca. U ovom trenutku potpuno opravdan. Dakle, jednima i drugima odgovara. E zato mislim da bez Europske unije rješenja za Bosnu i Hercegovinu nema. Ne u nekakvom mitološkom smislu da će sad doći tu nekakvi europski činovnici i jednostavno pobrisati naše probleme. Da će donijeti tako perfektno urađene modele političkog sustava izbornog. Neće. Jer je Evropska unija premrežena svim ovim što mi imamo. Iako se to u medijskom prostoru ne vidi uh -huh. ili, ili na neki način difamira. Ne postoji koncept konstitutivnih naroda. Postoji u Kanadi. Postoje nekakvi drugi koncepti koja daju mnogo veća prava mnogo manjim narodima u mnogo većim državama. Pa niko tog ne pravi veliki problem. Dakle, postoji. Svi oni elementi na kojima je Evropska unija izgrađena se zapravo Bosna i Hercegovina malo, Ne trebamo mi sad izmišljati toplu vodu, ali treba tu neka, neke vrste otvorenog i iskrenog pristupa Evropske unije. Ne ovog zamajavanja ili mazanja očiju. Dođe vam jedan visoki dužnostnik Evropske unije taj tjedan pa vas izgrdi na, na sva moguća imena. Dakle, Kao da mi to ne znamo već. Ali sljede... Kao da će nešto promijeniti to. Naravno, pa ne znam, malo se valjda dužnosnici posrame. Sljedeći tjedan ili mjesec dođe drugi dužnosnik i potaša vas po ramenu i kaže ipak je određeni napredak. I takva vrsta zamajavanja se, to nije iskren pristup. Najbolje bi bilo da, da otvoreno kažu ne mičete se s mjesta i ovako nastavite, jednostavno dignut ćemo ruke od vas. Pa da se do, da dovedu do nekakve vrste ozbiljnosti situacije. Da ćemo jednostavno upasti u nekakvu vrstu izvarednog stanja s koje se sami nećemo moći iskoprcati. To, tako je da je i to nastao. Da. Ka, ako se dovedemo u takvu situaciju, neće nama, Bog zna, koliko pomoć ni, ni Rusija, ni Turska, ni Sjedinjene američke države. Idemo privoditi kraju uh, suma sumarum. Što ove godine možemo očekivati na političkom planu u Bosni i Hercegovini? Nisam siguran. Dakle, u, će opet ponavljan o di, dinamici novo uspostavljene garniture u Briselu Europske komisije. Ne znam hoće li Hrvatska uspjet pomaknuti smrtve točke uh, tijekom svog predsjedavanja, proces daljne integracije, to ćemo vidjeti i, i u konferenciji koja je zakazana, koja će se bavi Zapadnim Balkanom, tu očekujem nekakvu vrstu zamajca, nešto što će ubrza dinamiku čitave priče. Nadam se, mislim, to, je, to su moja priželjkivanja, da ćemo imati uh, deblokadu, ozbiljnih iskrenih otvorenih razgovora dijaloga po pitanju izbornog zakonodavstva jer ako bi se ta stvar riješila ako bi imali pošteno fer izborno zakonodavstvo ne bi imali niti sve afere tipa fejzića ne bi imali ne bi imali potrebe za komšićem ne, i tu bi se građanske opcije možda eventualno rasteretile jer ne bi morale neprestano kljucati i udarat po glavi manjinski, manjinski narod a on bi se osjetio na neki način pak ugrađen u ovu državu kakva god kakva da je a na nekakvoj državnoj razini nisam sad nekakav optimist očekujem nekakav te, tehnokratski moment vladanja ispunjavanja svih stvari koje budu dolazile iz međunarodne zajednice i nadam se da neće, neće biti nekakvih prevelikih tenzija u društvu tipa Adisa, pokvića i grafita i takve razine budalaština jer stvaraju toliko gorčine kod ljudi, kod manjinske pozicije čak i određenu vrstu straha, a iz straha se ne može graditi funkcionalno društvo. Kako smo kazali na početku, vi ste profesor na s filozofskom fakultetu sa u Mostaru. Radite s mladima svakodnevno. Evo, i ovu emisiju, ovaj podcast, dosta mladih gleda i njima se mi u, pokušavamo i obraćati. Dakle... Oni koji žele doprinijeti nekako razvoju i ovog društva i ove zajednice u kojoj žive, kako prema vašem mišljenju najbolje mogu to uraditi, prenijeti tu svoju energiju i polet i pretvoriti je u nešto konkretno i konstruktivno? Je li svaki trud u Bosni i Hercegovini uzaludan? Može li se ovdje uspjeti vlastitim radom i trudom? Što vi mislite o svemu tom? Da, to je zapravo najnezgodnije od svih dosadašnjih pitanja koje ste postavili. U razgovoru prije samog početka snimanja spominjao sam da, da ja prezirem tu međugeneracij, međugeneracijski jaz, gdje obično stariji ljudi uvijek prebacuju... Vi niste stariji, vi ste mladi, moda, mislim, nije tajna, vi ste 87. godišta. Ma da, ali ja, ja još nisam upao u tu poziciju, možda sam sebi skočim u usta za nekoliko godina, ali se često događa, pogotovo prema studentskoj populaciji, gdje će uvjetno rečeno, ljudi srednjih godina i starije populacije, zamjerat studentima, mladim ljudima situaciju koja je postojeća. Kao to, da su i oni da, napravili. Da, kao da su oni, kao da su mladi ljudi izlazili na refer, kao da su mladi ljudi ovaj, ratovali jedni protiv drugih, kao da su oni vršili, ne znam, blokade različitih vrsta ovaj, institucija i slično Kao da su oni zapravo žive nasljeđe koje su im, evo, generacije prije njih ostavile. Iako naravno ne treba sad tu pretjerano moralizirati. Što želim reći? Najbolje je pomoć mladima tako da im se skine to revolucionarno breme. Kao da će oni njihova generacija... to imate one često potpuno ovaj sumanute teze. Treba skloniti političare, treba skloniti postojiću političku elitu. Da, treba dovesti mlade. Da, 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 to na, je omiljeno. Naravno, kao omiljeno. Da postoji to genuino nešto istinski dobro zajedničko u ti mladi. Nije ja znam, mislim, mi radimo, ml mladi rade skupa. Dakle, mi smo neprestano na radionicama, konferencijom, koje uvijek su multinacionalne, u kojoj imate različitu profil profilaciju mladih ljudi. Naravno da oni vrlo jednostavno uspostavljaju međusobnu komunikaciju, dijalog, druže se, upoznaju, komuniciraju, sve to naravno i tako treba. Dakle, da se ne zavaramo, tako treba. Ali sad da će njihov, ta vrsta vršnjačkog povezivanja, dijaloga, nešto što je možda eventualno već mojoj generaciji pomalo strano, a kamoli ovim starijim što sam govorio, neće oni donijeti revolucionarni impuls da će preko dana promijeniti čitavu situaciju. Dakle, i mladi funkcioniraju po modelu učenja od uzora. Da se ne zavaravamo. Mi, mi ne možemo očekivati od mladi da će postati ne znam, od, odjednom toliko empatični, toliko sućutni da će mijenjati situaciju, da će izlaziti u susret onima koji su uvjetno rečeno u nekoj lošijoj poziciji ili tako dalje, stvarati suživot. Zašto ne? Pa zato što stvar ne funkcionira po tom principu, zato što ih sustav jednostavno tjera u kalupe kakvi jesu u kojoj će svako nastupat iz vlastite pozicije, u kojoj će svako ipak kad dođe do ovih ključnih, strateških, krucijalnih, državotvornih pitanja, ipak zauzeti poziciju vlastite, vlastite nacionalne, nacionalne zajednice. Međutim, tako treba. Treba pustiti malo. Moje, kako bih rekao, moj najskreniji ovaj, najskrenija nekakva poruka ili priželjkivanje prema mladima bi bio da ih jednostavno sustav pusti da dišu. Vi kad bi imali mlade ljude koje i, i, i ne podvaljivate one najveće floskule, a trebate se čitav život obrazo, a nije dovoljno. Ne, pa mislim, kako, kako, kako možete natjerati ljude da, upi, da upisuju, da se obrazuju ako kažete pa nisam siguran da će vam to biti dovoljno? Pa nek onda radije idu, mislim, da ih ne, za, ne zavaravamo i, i da im život ne prolazi u toj varci nego treba je na neki način omogućiti da sustav izbacivanjem stvara meritokratske principe. Da ti mladi konačno zauzimaju pozicije prema vlastito, vlastitim sposobnostima, vještinama, obrazovanju. Da prodišu. Da ova mogućnost, ova impuls, da oni međusobno komuniciraju, dođe do vidjela. I da poluči nekakve ko konkretne rezultate u javnoj sferi a ne samo na Facebooku gomilanjem prijatelja iz različitih etničkih odnosno nacionalnih skupina. Eto to bi bilo najviše što mogu dobaciti. u ovom trenutku. <laughs> Gospodine Barbarić, hvala vam lijepo na ovom iscrpnom razgovoru. Poštovani gledatelji, hvala vam što ste bili s nama. Ne zaboravite uh, subscribe se da se tako izrazim na kanal podcasta Burana na YouTubeu. Vidimo se uskoro.